pozdrav, poštovani prijatelji. Sjajna atmosfera u studiju. Nogometaši nogometnog kluba Zet iz Zagreba. Brojni ste. Iako ste, čujemo, poizgubili utakmicu jučer, poraženi ste u vašem redovitom kolu, ali to ćemo negdje tamo pred krajem emisije. Sigurni smo da će vam biti zanimljivo u ovom izdanju emisije Sport nedjeljom, 495. izdanju. Puno smo radili, vjerujemo da ste vi, poštovani gledatelji, spremni za pravi sportski ples. Tina, lijep pozdrav. Lijep pozdrav tebi, Ante. Evo, kao što si rekao, 495. emisija, još 5 do one jubilarne 500. Te već 12 godina gledate našeg dragog Antu. Godine prolaze, ali on sve zgodniji, sve mlađe izgleda. Naravno, u našoj emisiji pričat ćemo o nogometu u Koševci, a imat ćemo jednog gosta ko se malo tko boji pozvat ga u emisiju, malo ko ima hrabrosti, jer ako nešto krivo kažeš i zamjeriš mu se, mogu bi se naći od jednog udarca na podu u sekundi. Da. O kome je riječ, saznat ćete u Hedu, slijedi Hed, osanite. Ček, mogu nešto reći, čekaj, mogu ja nešto reći, pa pohvalila si me. Ajde. Ja ne mogu vjerovati. Sad je vrijeme da ti pohvališ mene. Pohvala me, Tina. Tina, vjerujem da si raspoložena. Zato ćeš dobiti jedan pljesak od naših prijatelja. Ja ne mogu vjerovati. Je li moguće? Bilo je vrijeme. Je li moguće? Bilo je vrijeme. Ajmo, sada. 3, 4, sad. Head. Sportski pozdrav, prijatelji naši. U dobrom ritmu smo i ove nedjelje. U centralu, nogomet, boks, košarka i karate. Došao je tiho, a ušao, dobro, još nije vrijeme za legendu, ali na scenu, na sva zvona, to svakako da. Mario Budimir, nogometaš, svojim pogocima i igrom skrenuo pozornost na sebe u dresu Rudeša. Biće s nama u studiju. Pratimo i dalje zanimljive utakmice druge Hrvatske nogometne lige. Počelo je sa ženskom košarkom prošlog tjedna, nastavlja se muškom zaključno za tjedan dana kada igramo kvalifikacijski susret za Europsko prvenstvo protiv Italije. Glavni tajnik Hrvatskog košarkaškog saveza Josip Joke Branković bit će s nama u studiju. Neće još dugo biti u Hrvatskoj, odlazi na priprema, to je znak da bude naš gost. Boksački teškaš Filip Hrgović nakon preliminarnih profi borbi, naš je gost. Ima još dobrih tema, svakako morate biti s nama. Zamisli novu godinu u kojoj imaš novi automobil i ne moraš potrošiti niti jednu kunu na hranu niti benzin. Sviđa ti se? KTC daruje te! 25 je godina sa vama. Biraj mudro, slavi s nama svakog dana. Mudro biraj i profitiraj. Sudjeluj u nagradnoj igri koja ti može promijeniti život. KTC daruje te! U ugodnom rustikalnom ambijentu na dvije etaže s terasom u Korčulanskoj 1 u Zagrebu smjestio se vaš omiljeni restoran Gladne oči. Na novoj lokaciji osjetit ćete prepoznatljive mirise pravog roštilja na drveni ugljen iz vlastite proizvodnje. Uz ponudu hladnih i toplih predjela nudimo čobana ste brojna jela s roštilja s velikim izborom priloga i salata. Zastupljen je i naš Jadran s ribom, s posebnim naglasom na odrezak od tune s roštilja. Sve te specijalitete oplemenit će veliki izbor vina iz svih regija, uz iznimno povoljnu cijenu i na čaše. Restoran Gladne oči, Korčulanska 1 u Zagrebu, organizira poslovne ručkove, večere i ostale razne prigode. Hvala vam na povjerenju i posjetite nas. Kad dođem u koks, sjednem u svoj boks, pogledam na šank i kažem daj mi sok. Pogledam u nebo i zaželim si sreću, pa možda si baš noćas odnesem kunica vreću. Ko zna, možda ne, možda da, pa jedan lik u koksu diko 70 somića, a ja bi tako htio da to budem ja. Koks automat klubovima, diljem Zagreba. Pokušajte sreću u koks automat klubovima. Poliklinika Analiza Lab osigurava svojim pacijentima najvišu razinu profesionalne brige o zdravlju. U našoj poliklinici radimo pretrage krvi i mokraće. U sklopu naše poliklinike nalazi se medicina rada. Ukazano povjerenje naših pacijenata opravdano je profesionalnim odnosom kojim stvaramo preporuku za buduće posjete. Uspostavite sustav zaštite na radu, napravite plan zaštite od požara, čuvajte okoliš i povećajte energetsku učinkovitost kako bi uštedjeli novac, ali i energiju. Projektiranje i nadzor vašeg doma ili ureda i snova prepustite našem stručnom timu. U našim rukama vaša investicija je sigurna jer mi smo Alfa Sigurnost. Kad dođem u koks, sjednem u svoj boks,
Pogledam na šanki, kažem daj mi sok. Pogledam u nebo i zaželim si sreću. Pa možda si baš noćas odnesen kunica vreću. Ko zna, možda ne, možda da. Pa jedan lik u koksu digo 70 solnića. A ja bi tako htio da to budem ja. Koks, automat klubovima. Diljem Zagreba. Pokušajte sreću u Koks automat klubovima. Putujte sigurno i bezbrižno. Uz putno osiguranje. Sretan put. Želi vam Jadransko osiguranje. Gotov! A sad je vrijeme za mene. Dorina, moja čokoterapija. Dobrodošli nazad, dragi gledatelji. Na samom početku emisije, naravno, moramo predstaviti našeg partnera emisije, sportski tjednik Max. Na naslovnici ovog broja nalazi se novi trener Hajduka, Željko Kopić. Nadamo se da će uvesti neke pozitivne promjene u Hajduk i da će se malo... Hrvatski Klopić, a? Tako je. Željko Kopić... Nije Klopić, nego Kopić, evo kako... Vrijedan trener, sjajan strateg, sigurni smo da je pred njim je sjajna budućnost. A koja je budućnost u emisiji Sport nedjeljom kad smo mi u pitanju, to ćemo vidjeti vrlo brzo kroz nekih 80 minuta. A njegova budućnost, odnosno sigurno sadašnjost, jest nogometni klub Rudeš. Je li nekakva budućnost odlazak u neki jači klub, je li svojim nastupima skrenuo pozornost na, a sigurni smo da jest. Ali možemo reći da je standardno prošao put svih sinjena kada je, recimo, Hajduk u pitanju. Dakle, uvijek obilazno. Ali evo, 9 utakmica, 7 pogodaka, treći strelac lige u praktički po bodovima najlošijoj ekipi, recimo to tako. Šta bi bilo, čovjek se pita da igra recimo u Hajduka ili Dinama ili u Rijeci? Možda jednom. Vjerujemo da ste već pogodili o kome se radi. Ako niste vidjeli naš head, dame i gospodo, u studiju ulazi nogometaš Rudeša, Mario Budimir! Živio mi prijatelj, izvoli! Opa, bravo! Tako se navija. Bravo Zet, bravo ekipa i bravo za Marija Budimira, kojemu zaista želimo dobrodošlicu u emisiji Sport nedjeljom, 495. izdanje. Mario, kako si? Pa dobro je sve. Sve pod kontrolom. Sve dobro, sve u redu. Ovo što smo rekli, 9 nastupa, recimo 9 utakmica, 7 pogodaka. Nekako ima osjećaj, možda samo ti i negdje tvoji oni najvjerniji oko tebe su vjerovali u tvoj nastupe, u stvari tvoje kvalitete, koje su evo 31. došla do izraza. Ti si nekako inačica hrvatskog prša, je li tako? Dado Pršo, broj 2. Kako je on po poznim godinama došao do svjetla reflektora? Kako se osjećaš? Sigurno dobro. Pa dobro, sve u redu, ne znam. Sve je dobro. Je li Rudeš taj koji je zadovoljan, mora biti zadovoljan, zabijaš golove i to ono što je najvažnije i najvrijednije u svemu tome. To nije u ovih 9 nastupa jednom klubu zabio si 5 pa si ostalo raspodijelio, nego baš od Hajduka pa do Slaven Belupa pa da dalje nabrajamo. Pa mislim da su zadovoljni u Rudešu, pošto njima nije bilo ni na kraju pamet da će sve ovako ispast sa mnom, jer je opet to bio nekakav rizik njihov uzmati igrača koji je napravio pauzu od godinu i pol dana. To je opet određeni rizik. Kako je došlo do Rudeša uopće? Nismo se, 2 sinjana koja se nisu srela u Zagrebu pa da pitaju kako je došlo do dolaska u Rudeš? Igrom slučaja, ili? Pa igrom slučaja, nemam pojma. Ja mislio sam se vratiti nogometa, ali ništa ozbiljno. Nisam stvarno niti planirao da se vraćam u prvu ligu kao malo profesionalno nešto. Htio sam tu samo iz neke dosade, ne znam, da se vratim, da neku obavezu imam. A pošto jedino znam nogomet, onda lakše mi je da se vratim nogomet. Pošteno, ali ono što je vrlo interesantno, Tina, kad je Mario u pitanju. Jedan dolazak u svoj zavičaj doveo me do jedne male dvorane u Sinju gdje naravno veliki hakleri, da ih sad ne nabrajam, od Klarića, Lovrića i ekipe igraju nogomet i naravno došao je Mario. I Mario naravno predstavljen i se sve znalo za one koji su manje
promišljali o tom igraču. Čovjek koji igra ozbiljne lige i tako dalje, ali nekako ipak putešestije su te vodile okolo kole da bi se evo vratio u hrvatski nogomet. I igrao je rekreativno nogomet i praktički oni koji znaju ga, godinu i pol dana ti si trčao po Sinjskom polju, pio kavu u Sinju i ovo što si igrao rekao. Mali nogomet. Igrao mali nogomet. Da. Ali nogomet nismo igrali samo na Veliku Gospu, to je tada, to je jedini dan kad ne igramo, inače svaki dan smo igrali. U svakom slučaju, nevjerojatno, ali može jedan pljesak za Marija, jer Sport nedjeljom je emisija koja je drugačija od ostalih, pa onda imamo sjajne goste i dobre goste, interesantne goste koji na neki način ti si poruka svim onim sportašima koje eto, u datom trenutku ozljeda ili zaustavi ili nekakav drugi životni put, izgube nekakvu nadu i osjećaj da će se ikad više vratiti na veliku scenu. Evo ti nakon godinu i pol dana praktički iz izbivanja sa ozbiljnog treninga i ozbiljnog nogometa trpaš i Hajduku recimo. Svom Hajduku, recimo, možemo tako reći. Odbije se, ja. Dobro. Nisam ja zbog ozljede pauzirao, ja sam pauzirao zato što nisam više htio igrati nogomet. Dobro, ali bilo je ozljeda u karijeri? Pa bilo je, naravno da je bilo uvijek. Ali ništa ozbiljnije, hvala Bogu, ali bilo je, uvijek bude nešto. Kad si zabio Hajduku, nisi slavio, o tome ćemo nekako u malu nastavku, ne zbog slavlja ili ne slavlja Hajduku, nego i tim putovanjima, odnosno izazovima koje sportaš iz Dalmacije ima, jer sanja svakog, san svakog igrača iz Dalmacije da završi u Hajduku. Ti tu sreću, govorimo o onom seniorskom nogometu, nisi imao, kroz mlađe kategorije, da. Mario Budimir, napadač Rudeša, koji zavija apsolutno kao po traci, ono, ko nekad zastava kad izbacivala Jugiće, tako i on izbacuje lagano svoje pogotke. Naše goste, vjerujemo da ćete biti s nama, jer ćemo popratiti neke druge utakmice koje su za sad odigrane. A kad smo već kod njih, kažemo da je dakle, Slaven Belupo dobio Rudeš 2-1, Osijek Cibalija 1-1, Rijeka Inter 0-0, Pomor favorita, opet i u ovome kolu. Mario, pripremi se. Vraćamo se, poštovani gledatelji, za 2 minute, 2,5 minute nakon promidžbenih poruka. Kad dođem u koks, sjednem u svoj boks, pogledam na šank i kažem daj mi sok. Pogledam u nebo i zaželim si sreću, pa možda si baš noćas odnesem kunica vreću. Ko zna, možda ne, možda da, pa jedan lik u koksu diko 70 somića, a ja bi tako htio da to budem ja. Koks, automat, klubovima, diljem Zagreba. Okušajte sreću u koks, automat, klubovima. Aspira, priča vašeg uspjeha. Smith Commerce, centar za prodaju građevinskog materijala, alata, sanitarija, vodovoda, keramike, grijanja, elektromaterijala, boja i lakova. Krojimo po mjeri podsinčane rešetke i gazišta, a osigurana je i dostava. Potražite nas u prodajnim centrima na Velesajmu, Stupniku i Petrinji. Sve za gradnju i opremanje, vaš Smith Commerce. Kad dođem u koks, sjednem u svoj boks, pogledam na šank i kažem daj mi sok. Pogledam u nebo i zaželim si sreću, pa možda si baš noćas odnesem kunica vreću. Ko zna, možda ne, možda da, pa jedan lik u koksu diko 70 somića, a ja bi tako htio da to budem ja. Koks, automat, klubovima, diljem Zagreba. Okušajte sreću u koks, automat, klubovima. Zamisli novu godinu u kojoj imaš novi automobil i ne moraš potrošiti niti jednu kunu na hranu niti benzin. Sviđa ti se? KTC daruje te. 25 je godina sa vama. Biraj mudro, slavi s nama svakog dana. Mudro biraj i profitiraj. Sudjeluj u nagradnoj igri koja ti može promijeniti život. KTC daruje te. Uzmi vrijeme za sebe. Dorina, moja čokoterapija. Nije.
U programu se sporta nedeljom, poštovani gledatelji, 495. izdanje, 12. sezona. Mario Budimir, golgeter nogometnog kluba Rudeš, je naš gost. Mario, ajmo onda samo brzinski se vratiti na ovu utakmicu, pa ćemo samo malo prokomentirati je. Nakon što čujemo izjave trenera, ali usput ćete vidjeti i golove koji su pali, bilo ih je tri. Jedan od postignutih golova je upravo dijela našeg današnjeg gosta. Tomislav Ivković, pobjeda 2-1, vaš komentar utakmice. Teška, čvrsta, borbena utakmica. Ja mislim da je Rudeš možda odigrao jednu od najboljih utakmica u ovoj sezoni, a uspjeli smo pobijediti. Zato je ova pobjeda strahovito bitna, strahovito važna. Čestitam mojim igračima na karakteru, na borbenosti i na igri. Jer radili smo puno i ovi dečki su se mučili zadnjih mjeseci, nikako da pobjedimo, nikako da zabijemo taj gol. I evo danas i sreća prati hrabri, jer smo imali, moram priznati, puno sreće kod golova, ali to je nogomet. Imali ste nešto više vremena sad za vrijeme ove reprezentativne pauze da se upoznate s momčadi, koliko je sad Slaven Belupo bolji nego što je bio u trenutku kad ste ga preuzeli? Dobro, teško je sad reći koliko je bolji. Možda smo se igrači možda sad malo više opustili, možda razmišljaju, ajmo reći, više o nogometu nego da ne izgubimo utakmicu, jer si stalno bio pod pritiskom loših rezultata. Znači, koji je najviše odigrao ulogu, to su sami igrači, normalno uz moje priče i savjete, ali oni su najveći pokretači ovoga pozitivnog sada ambijenta. Trener u poraz od 2-1 protiv Slaven Belupa. For us, very bad day. Very bad match. The result. Za nas vrlo loš rezultat, loš meč. Slaven Belupo je imao jednu šansu, zabio dva gola, ali to je prva liga. Bili smo bolji sastav tijekom cijelog susreta. Pokušali smo, trudili smo se. To izgleda naš život, moramo ovo korigirati. Ako imaš loptu, posjed, moraš postići više u napadu. Were you expecting a bit more from your team given the last result and the win against Hajduk on Poljan? Jeste li očekivali možda ipak više od sastava s obzirom na pobjedu u proteklom kolu protiv Hajduka na Poljudu? Pričali smo dosta nakon te utakmice u Splitu o tom drugom poluvremenu protiv Hajduka i mislim da smo i danas pokazali barem pola utakmice dobar dio te karakteristike iz Splita. No, okrećemo se sljedećem kolu i znamo da nećemo opet imati previše prilika za zabiti gol, ali da ćemo biti kompletni, tome se nadam, da ćemo biti ubojiti i pokušati naravno uzeti tri boda. Uvijek tamo gdje je sport, Max. Mario Budimir, nogometaš Udeša, naš je gost. Mario, ono šteta na prošlo kolo prije reprezentativne pauze, nokaut u Splitu protiv Hajduka. Uzeli ste tri boda Splićanima za tektonski poremećaj dole. Nakon toga, evo, Belupo, možda bila prilika da se ostane na tom jednom dobrom kolosijeku, kažemo tako, ali stvarno glupi golovi pomalo. Imali smo dobru priliku se vratiti u priključak sa ostalim ekipama, ali to je jednostavno takav dan. Znači, mi šta god da napravimo, ne možemo doći do bodova. Znači, i pokušavali smo i trudili smo se, ali jednostavno kad ne ide, ne ide. Jer ovakva dva gola primiti, to je neka znanstvena fantastika. Ja ne znam stvarno. Trener kaže, radili smo na posjedu, pokušavamo malo imati više loptu u nogama, jer naravno to je preduvjet ako želiš nešto napraviti. Rudeš igra. Znaš šta, mi smo se i trudili smo se i pridržavali smo se dogovora i slačionci, ali jednostavno kad primiš tako neke golove, to te poremeti. Teško se na to pripremiti. Znači. Slaven Belupo, kakav bi ti dojam ostavio? Nakon odlaska Kopića, dolaska Ivkovića, šta ti priča ta sad nova kompozicija? Nemam pojma. Svaki trener ima svoju viziju. Vjerojatno je trener Ivković donio neke pozitivne stvari u njihovu igru. Sad, kako će se to pokazati, to će vrijeme. Reći će malo pustiti kadrove. Ajde, ostanimo još malo na Rudešu, konkretno tebi. Sedmi gol u 9 utakmica. Tvoj životni put počeo je u Sinju, je li tako? Da. Nakon toga, sa 14 godina sam išao u mlađe uzraste Hajduka, gdje sam se zadržao zajedno sa posudbama do 25 godine. Znači, sve mlađe uzraste sam odradio u Hajduka. Međutim, pravu šansu za prvu momčad nisam dobio. Međutim, bilo je teško i očekivati u to vrijeme da dobijem pravu šansu Hajduka, pošto je tada bilo, ja mislim, 10 napadača prije mene. Ali
10 pravi napadača. I kasnije put odveo u Grčku, gdje sam se zadržao u hotelu su 5,5 godina. Nakon toga sam išao u Apoel, gdje sam bio godinu i pol dana. Postoji Panetolikos, 6 mjeseci i godinu i pol dana Paralimni, ponovo na Cipar. To je to. I sada godina dana pauze, godina i pol dana pauze i onda tu u Rudeš. Nogometni put. Ono što smo rekli u jednom trenutku, san svakog igrača iz Dalmacije da igra u Hajduku. I sam si rekao, u stvari, igrao si, to je ono od generacija ili Nikola Kalinić, ili tako, ili to ta generacija? Mi smo bili, on je mlađa, dvije godine on je mlađa od mene. Generacija Buša, Bartolovića. A Jelović ne? Jelović je stari godina. Dobro, to je taj period kad je Hajduk stvarno imao dosta dobre napadače. Ali, ajde sad kad si tu, zašto igrači iz Dalmacije, kad govorimo ove Dalmatinske Zagore, često težim putem dolaze do Hajduka čast, Goranu Sabliću čast, Mirku Hrgoviću i tako dalje, Anti Vukušiću. Tičinoviću, ajde, sad ja mogu to nabrati, ali to je sve su nekako bile velike najave, velike karijera koje su trebali u Hajduku se etablirati, recimo, na reprezentativnoj razini i uvijek nekako svoje karijere odrade možda u nekim drugim klubovima. Pogotovo u posljednje vrijeme kada je Dinamo ušao u taj dalmatinski bazen, puno igrača odlazi u Dinamo, pa onda sad vidim Rijeka, Osijek i tako dalje. Da. A ne znam sad šta da vam kažem, šta može biti problem toga. Mislim da nema tu neke selekcije, sada ti si Sinja pa nećeš igrati u Hajduka ili ne znam, to mislim da se to... Da, ali tradicija nije na strani tome da baš Sinjan igraju Hajduka. Pa ne znam sad šta da vam na to kažem, nema puno. Dobro, predlažem reži da idemo sada do Rujevice, da vidimo kako je, odnosno, pardon, do Osijeka, Osijek i Cibalija. Igrali su utakmicu koju je Osijek definitivno imao sve u svojim rukama. Cibalija je jednu svoju priliku pretočila u taj izjednačujući pogodak za Veliko Slavlje na dan obilježavanja, recimo to tako, sjećanja na naš Vukovar. Evo, Mladene, novi slavonski derbi i na kraju završio remije. Vjerujem, zadovoljni tim bodom. Apsolutno zadovoljan. Smatram da smo zaslužili ovaj bod. Bez obzira, treba biti iskren i reći da Osijek bio bolji, da je dominirao većim dijelom utakmice. Čak su i taj penal promašili. Međutim, smatram da smo mi odigrali jednu jako kvalitetnu utakmicu u fazi odbrane. Ono što mi jedno malo, odnosno jedno što nije valjalo, to što smo imali nekoliko kvalitetnih izlazaka prema njihovom golu, odnosno iz kontri, ali nismo ih uspjeli bolje i konkretnije realizirati. Međutim, na kraju, kad zbrojimo sve, rezultat se na kraju broji, rezultat je jedino mjerilo i ja sam prezadovoljan svoj rezultat. Slijedi domaći susret, Rijeka stiže Vinkovce. Pa sigurno, mi smo stvarno nakon moram to reći, nakon kiksa protiv Istre doma, ne umanjujući njihovu pobjedu, gdje smo stvarno očekivali bodove, slijedili su nam 5 teških utakmica, evo uspjeli smo Osijek riješiti na zadovoljavajući način, uzeti bod, ide Rijeka, sigurno momčad koja je jako dobra, čeka nas teška utakmica, međutim, evo ja vjerujem da ćemo se dobro spremiti, da ćemo i tamo pokušati napraviti sve da nešto uzme. Evo, Zorane, novi slavonski derbi, još jednom se pokazalo da nije bitno tko je na kojem kraju tablice, uvijek su to teške i neizvjesne utakmice. Pa je, teške su, kad imaš veliki broj prilika, premoć, ne zabiješ, promašiš i penal, onda zabiješ gol u pravo vrijeme, onda mi je neshvatljivo ovo što smo napravili. Na kakav smo način dobili gol, ali jednostavno, evo, valjda je tako moralo biti, jako smo svi razočarani. Ali šta sad u sportu, nema plakanja, sutra je opet novi dan, novi trening i moramo se ići pripremati, imamo 3 utakmice, 7 dana i oba je to što možemo bolje. Da, sami ste rekli, igrate bolje protiv ovih iz vrha, upravo jedan takav slijedi u sljedećem kolu gostovanje kod Hajduka na Poljudu. Pa ja mogu samo reći da se nadam poslije utakmice da će ta utakmica potvrditi ovo pravilo do sadašnjih naših ogleda sa momčadima jače kvalitete, da ćemo biti tamo na pravom nivou. Mene, ja brine samo jedna stvar što imam već dosta igrača koji su van formu iz duže vrijeme, tako da to je zapravo naš najveći problem. Interaktivna emisija, zaboravili smo vas pozvati, ali vjerujem da ste spremni ako želite sudjelovati u emisiji. 01 predbroj za Zagreb, 668-1-668, 668-1-666, brojevi su telefona u režiji.
Kada je tu sjedio prošli tjedan Kruno Jurčić, malo smo zbog naših prijatelja, sportaša, nogometaša iz Osijeka i Vinkovaca komentirali slavonski nogomet. Po njemu Osijek ipak još mu i nedostaje da bi mogao ugroziti prvo mjesto. Bilo Rijeke ili bilo Dinama, sasvim svejedno, govorimo sada aktualnoj momčadi Zorana Zekića. Kako ti Osijek djeluje? Naravno da mu još nedostaje. Velike momčade, ako se bore za prvaka, ne smiju gubiti lako bodove protiv malije ekipa, a to se Osijeku događa vrlo često. A kakva ti je ekipa kad si igrao, kad si osjetio, kad vidiš Osijek, je li imaš sportski nogometni respekt kad vidiš te Miloš Korića ekipu i u odnosu na Rijeku, ok, ajde recimo da Dinamo je sam po sebi, Hajduk imaju neku svoju težinu. Pa Osijek je na primjer rang više od nas manjih klubova, ali mislim da je tu opet neki rang niže između Dinama i Rijeke. Ipak još uvijek? Još uvijek, da, po meni. Da. Iako se to u međusobnim odnosima ne može vidjeti, pošto oni derbi igraju vrhunski. Da, nevjerojatno. Utakmice gube, da. I jedna od tih utakmica koja će Osjećanima svakako dati odgovor je upravo ova nakon Cibalije na Poljudu protiv Hajduka. Tina, imamo telefon. Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan i vama. Lijep pozdrav vama i vašem gostu. Pa ja mislim da Rudeš ne prikazuje loše utakmice. Evo, mislio sam stvarno nakon pobjede na Hajduku da će Slaven Belupo past i da će biti 3 boda. I dečki stvarno igraju super i ono, novi su u ligi i stvarno, mislim, stvarno su tu, ono, ali ne znam zašto se dešava. Naprimjer, sad ajde skinu skalp velikome, onda nije Slaven Belupo neka zvijer pa da oni ne mogu njih dobiti, ali stvarno su primili te golove. Pa evo, ja ne znam, je se to malo vremena da se pripreme ili ne znam. Ili su dječje bolesti, ono što se ne, kaže. To je tako? Ono kad je rekao zadnji put vaš onaj gol, šta se desilo u zadnjih 8 dana da ne znate igrati nogomet, a nama trojici nisu dali da idemo u Grčku. Pa da. Onda bi mi to sad evo riješili, ali da riješit ćemo sa ovim ovaj Rudeš. Da, evo ga, jedan poklon paket za vas, ostavite svoje podatke. Kneza Ljudevita Posavskog 48. Dođite odmah, možete doći nakon emisije, vaš paket čeka. Ostanite i dalje uz program sporta. Nedjeljom imamo i dalje nagrade za najvjernije. 01 prebroj za Zagreb, 668-1-668, 668-1-666. Brojevi su telefona u režiji. Cibalija, borit ćete se sa Cibalije, na? Borit ćemo se. Kogod nam bude blizu, mi ćemo se boriti. Kako ti djeluje Cibalija s Bartolovićem? Kako nam djeluje? Djeluje da je... Je bolja od vas? Nije, naravno da nije bolja. Nije bolja? Je bolja od nas, nije. Nije bolja od Rudeša? Aj pogledaj u kameru, reci tamo ovim Vinkovčanima, niste bolji od nas. Naravno da nisu bolji. Dobro. Dobro, samo pitam. Ajmo onda do Rujevice, sad do Rujevice, da vidimo kako je Rijeka izgubila bodove, možemo tako reći, protiv Intera koji je igrao pravu bunkericu, ali pametnu bunkericu, kažemo to tako, a nije ni Rijeka baš nešto pretjerano briljirala. Evo, gospodine Toplak, 0-0, dakle na kraju, rekli ste sami u uvodu ovog susreta, nije lako doći na Rujevicu u ovakvoj situaciji i odigrati ovakvih 90 minuta protiv Rijeke. Pa gledajte, u najgore vrijeme smo došli, ajmo tako reći, nakon pauze, nakon duboke krize Rijeke, naravno da su oni danas bili pod velikim pritiskom i da su utakmicu mislili da će dobiti, ali ja sam rekao, taj pritisak nije lagan, podsvijest je u glavi velika njima i mi to moramo u fanatičnoj borbenosti znati iskoristiti. Ja stvarno skitam kapu svojim igračima. Do sad smo mi Rijeci puno puta pomrsili račune, ali ovo je prvi puta da ja mogu reći da je to potpuno zasluženo svojim bod. Rijeka je imala jednu šansu u 84. minuti. Jes, da prema naprijed nismo bili onak kak smo htjeli biti, ali ko te sad pita, ovo je velika već serija, ovo je veliki bod na Rujevici. Gospodine Kek, jedna utakmica koja je dosta podsjećala na one utakmice Intera i Rijeke od prije 2 sezone, kad ste isto vi napadali, imali dominaciju, stvarali prigode, a vrlo često lopta nije željela u gol. Ne može opet ništa igračima zamjeriti, silna želja, pritisak, ti silni prekidi, ali evo Inter kako igra, na kraju krajeva sigurno da taj bod je još jedno veliko razočarenje za nas na Rujevice i naročito za navijače. Ide vam Europa, ide vam opet onaj niz utakmica gdje se sada morate jednostavno na neki način podići do četvrtka. Mislim, teško reći podići, nije danas Rijeka loše igrala, ali kako sada kako prebaciti taj, pa možda i mentalni sklop igrača sa domaće utakmice na Europu? Kao da je neka loša karma ušla u sve to skupa. Trebamo normalno ostati koncentrirani,
pričati puno, jedino sa treningom možeš ti doći, tražiti tu dobitnu kombinaciju prema naprijed i vjerovat da ćemo sa Ratom se iskopati. Opet je bila sjajna podrška sa tribina, to znači puno, ali razočarani smo prije svega mi najviše sami sa sobom. Ništa, idemo dalje, za 4 dana idemo u Atenu i sigurno jedna teška opet utakmica, ali u tom ritmu jesmo i moramo to trpiti, moramo taj vjerovati u taj Rat i dići igrače i moraju igrači preuzeti malo više odgovornosti, ići u neki rizik tražiti taj put koji sigurno je, ali na kraju krajeva sada sav trud i to se ne isplati i to je nekad izuzetno teško u nogometu. Evo ga, nazad smo. Mario, i dalje možete sudovati u emisiji, poštovani gledatelji, kako vidite nastavak HNL-a. Evo, posljednje runde su pred nama. Dinamo je otišao na veliku prednost u odnosu na ostale pratitelje. 0-1 prebroj za Zagreb, 6-6-8-1, 6-6-8, 6-6-8-1, 6-6-6. Mario, Rijeka u svojevrsnoj krizi. Svi dođu u datom trenutku svojevrsnu krizu, pogotovo naši klubovi koji u ljeto moraju biti u top formi za kvalifikacijske utakmice Lige prvaka ili Europske lige, pa ovo je taj mjesec kada je prema dole, ali je li po tebi malo predugo to traje i ovo sve što se čita i piše i o slačionici, odlascima igrača prije vremena? Naravno, to ne bi ulazio, oni znaju tu u slačionici šta se događa. Ali već dugo traje ta kriza Rijeke, rezultatska kriza, jer mislim da ne igraju oni loše, razumiješ? Nisu ovo, na ovu utakmicu su oni igrali... Igraju dobro, ali nešto im nedostaje, znači. Da. Jel misliš da je... Da, to ne možeš znati da nisu slačionici. Ajmo čuti dva poziva. Ajmo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Lijep pozdrav. Lijepi pozdrav svima. Evo, ja ne mogu sad temu što naš Ante Slavni razgovara sa nogometašom Rudeša, sve to lijepo, a dragi moj Ante, kad gledam derbi stari Slavonski, Osijek i Cibalija, pa evo večeras će biti Dinamo Lokomotiva, šta ćemo uraditi, šta ćete uraditi, dragi moj Ante, nema ljudi, gledatelja, ono, strahota je to gledati. Mi pratimo Španjolsku, pratimo Englesku, to je hrvata vidjeti pune stadione, 50-60 tisuća, da li srijeda, utorak, ne da kod nas, pa šta se to događa, što ljudi neće na stadione, šta je to? Derbi, Španjolski, nema 50 ljudi, pa to nas muči, da ti znamo to. Hvala ti puno. Ide po različitim terenima, različitim sportovima. Nije to samo problem nogometa koji onako najviše naravno strši. Pa imate grijane dvorane u areni Zagreb, recimo kad govorimo o Zagrebu ili Spaladiju arenu, duše dole se mora upaliti par sati prije, pusti se struja, se malo ugrije prije koncerta i tako dalje ili nekog događaja pa se gasi. Ali imamo komfornije pozicije za dvoranske sportove i tu je problem ako ne podijeliš malo karata, ako ne napraviš suradnju sa školama. Evo, Cibona je dobila novog trenera u vidu Ante Nazora, prije toga je bio Zadar pod Tornjem. Sve to kao pod nekakav El Clasico košarkaški privuklo 1000 i nešto ljudi protiv vrijednosnice Osijek, bilo je par sto ljudi. Zašto je to tako? Vjerojatno malo, ne znam, negdje u glavama ljudi ili su zasićeni ili su ljuti ili su neraspoloženi. Ja mislim ipak neraspoloženje prisutno u cijeloj toj priči. Imamo još jedan poziv. Halo, programu se... Dobar dan. Dobar dan. Prvo pozdrav našem Vukovaru Škabrnji Ante, pa onda tvojem gostu i tebi. I lipo si sve rekao, da, tu je tu. Srećo da imamo emisiju još Sport nedjeljom. To je jedna prava sreća. Šteta što nemaš više puta i duže. Da. Puno bi toga ti pomoglo. Da. Garantirano. Da, ali ne možemo platiti. Nemamo novaca za plat, mi radili i više. Mora to, ne smije se odustati. Mora se tu nešto napraviti. Hvala vam lijepa. Da duže traješ i više puta. Hvala vam lijepa, evo jedan poklon. Hvala vam lijepa na podršci. I sjajan ulaz, komentar vaš u studio, u Eter. Vukovaru i Škabrnji poseban pozdrav. Mario, za kraj, šta očekuješ od Rudeša? Hoćete li, imate li, je li još uvijek gajite nade? I moram te pitati. Kakav je Španjolac trener? Dobar. Kada Španjolac te slušate, on te sad sluša. Dobar, kakav je trener? Najbolji, reci najbolji. Nikad me bolji nije trenirao. Nikad u životu. Jel da? Da. Dobro, hoćete ostati u ligi? Hoćemo, naravno da ćemo ostati u ligi. Hoćeš igrati u Hajduka, u seniorima, ozbiljna nogomet? Vjerojatno neću.
Ali im nastavi zabijati golove onda. Stvarno? A kako? Dobro, samo pitam. Koliko još misliš igrati? A bar još jedan 7 godina sam razmišljao, tamo do 38. 39. Vić. Ma da, jedan pljesak je. Mario Budimir, treći strelac Hrvatske nogometne lige, koji ne zabija u dresu Dinama, Hajduka, Osijeka i Rijeke, nego u malom Rudešu. Hvala lijepa na dolasku. A mi idemo sad na drugu Hrvatsku nogometnu ligu jer i Sport nedjeljom i to prati. Tako je. Ove subote odigrane su sve utakmice druge Hrvatske nogometne lige, 17. kolo. Druga momčad Splićana ostvarila je najuvjerljiviju pobjedu u drugoj Hrvatskoj nogometnoj ligi pobjedivši Novigrad sa 5-1. Varaždin je došao u goste Dinamo 2 i drugi put ove sezone bili su bolji od njih i pobjedili su golom razlike 1-2. Solin i Hrvatski dragovoljac odigrali su 4-1, dok je u Sesvetama odlična utakmica sa Šibenikom završila bez pobjednika 2-2. Kustošija je pobjedom na Dugopoljem 2-1 ostvarila još 3 boda za opstanak. Dok su Gorica i Lučko odigrali 1-1, idemo vidjeti sa žetom. Uživa Hasan Agnica, dok ti to izbog maje komo. Di idemo? Idemo u Goricu. Sesvete. Gorica, Sesvete i Kustošija. Tako. Ajmo. Na Velikogoričkom gradskom stadionu u ovom 17. kolu druge Hrvatske nogometne lige Gorica i Lučko podijelili su bodove. U odličnoj utakmici puno je nadigravanja taktičkih zamisli, a bilo je podosta šansi. Prije početka odala se počast gradu heroju Vukovaru, a onda su obje momčadi vrlo aktivno krenule s nadigravanjem. U 12. minuti s 20 metara pucao Jama. U 24. ponovno je Jama kod lopte, no puca pored gola. Par minuta kasnije Lučko uzvraća preko Kunštića, no to je preslabo za Kahlinu. U 32. minuti, nakon jedne oduzete lopte na sredini terena, sjevnula je kontra Lučkog, Barišić nesebično daje za Kunštića, koji struba peterca pogađa okvir gola. Šanse se brzo izmjenjuju, pa tako Maslovski pronalazi Jančetića, koji snažno puca prema Šipošu, no on je ne uspjeva s nekih 4 metra uhvatiti i skrenuti prema golu. Bilo još nekoliko prilika i poluprilika u prvom dijelu, no ono najvažnije za goste iz Lučkog dogodilo se u 50. minuti kada je Borna Petrović pobjegao obrani Gorice i lagano zabio za 1-0 pored nemoćno Kahline. U 60. minuti strelac gola, nakon naguravanja s igračem Gorice, dobiva izravan crveni karton, navodno se dogodio nekakav udarac i od tog trenutka Lučko je s igračem manje. Izdržali su sve do 89. minute, kada Žutić udarcem s 20 metara pogađa za 1-1, što je bio konačan rezultat ovog susreta. S obzirom na razvoj utakmice, mi na kraju možemo biti zadovoljni sa tim bodom. Smatram da je u ovom trenutku vrlo bitno to što utakmicu na kraju nismo izgubili. Mi smo naravno danas htjeli pobijediti ovu utakmicu, prezentirati nogomet kojem težimo. Međutim, jednostavno vam se desi nekad utakmica koja gdje vam sve ide kontra od onog što želite. Znači, smatram da u današnjoj utakmici je htjenje i želja postojala, bilo je na visokoj razini. Međutim, činjenica je da je nama ovo treća utakmica 8 dana. Da unutar tog htjenja i želje koje je postojalo, mnogi jednostavno u pojedinim trenucima nisu slušale. Bilo je tu nekih krivih odluka, loših reakcija i upravo zbog toga smatram da kad ne iskoristite neke polušanse, šanse koje smo stvorili, primite gol i jednostavno utakmica gdje vam sve krene kontra od onog što ste htjeli i planirali, velika je stvar kad se vratite i na kraju takvu utakmicu ne izgubite. Tako da ja mogu u ovoj situaciji reći da čestitam svojim momčadi jer to nije mala stvar. Mislim da sve ono što smo se dogovorili u slačioni da su igrači ispoštivali i jednostavno u ovih sam utakmica kad pogledaš unatrag ovakve situacije koje smo mi danas opet imali, te prethodne utakmice uvijek smo imali po 2-3 i zato smo tu di jesmo sada, jer ta realizacija nam je katastrofa. Ali ovo što se tiče igre, znači igrači su ostavili srce na terenu, bili smo kompaktni, znali smo šta hoćemo, pogotovo zadnjih pola sata gdje je bilo jako teško, gdje je Gorica radila pritisak, kad su imali igrača više, moji igrači su sve to skupa izdržali i žao mi je što smo primili na taj način gol gdje je lopta udarila našeg igrača i promijenila smjer. Neću pretjerivati, ali s obzirom na sve, mislim da smo zaslužili ne samo bod, možda čak i 3. Portal sportnedjeljom.hr. Saznajte na vrijeme sve uz vaš sportski džoker. sportnedjeljom.hr. U Sesvetama, baš kao i u Gorici, podjela bodova u ovom 17. kolu druge Hrvatske nogometne lige između Sesveta i Šibenika.
Iako su putem pogubili dosta bodova, Sesvećani još uvijek stoje dobro. Visoko na četvrtoj poziciji, dok Šibenik pod Perkovićem ima glavu i rep te skuplja bodove za priključak vrhu ljestvice. Domaćini su poveli preko Kluka i to u 46. minuti. Da bi samo 4 minute kasnije vodili već 2-0, a gol je postigao Lihić koji je ušao par minuta ranije. Treba istaknuti da je Šibenik izgledao dobro, bez obzira na minus, a to su i potvrdili kada je Marko Brekalo prvo u 53. minuti smanjio na 2-1, da bi u 73. poravno na 2-2, što je na kraju ostao konačan rezultat ovog susreta. Rekao bih da osjećam veliko zadovoljstvo i veliku sreću, ne zbog rezultata, nego zbog svega onog što sam vidio što su pokazali danas moji igrači. Odigrao sam perfektnu utakmicu, ne mogu kazati 90 minuta, zato jer smo početno drugog poluvremena jedno 5 minuta bili u nekakvom vakumu i u to vrijeme smo dobili 2 gola. A sve ovo drugo, znači 85 minuta je bilo, rekao bih, perfektno. Tako da sam vesel, zadovoljen zbog svega toga što sam vidio. Mi možemo biti sretni što prvo poluvrijeme nismo gubili minimum jedan razlike. U poluvremenu se malo presložili, poveli smo 2-0, imali Zicer Štimca za 3-0, nismo uspjeli realizirati. Šibenik je vjerovao do kraja, izjednačio apsolutno zasluženo, čak smo na kraju mogli izgubiti kad je Okečuku pogodio stativu. Ja smatram da je ovo najrealniji ishod utakmice. Sedamnaesto kolo druge Hrvatske nogometne lige otvorili su posljednje plasirana Kustošija i treće plasirano Dugopolje na stadionu nogometnog kluba Kustošija. Dugopolje je tražilo nastavak niza nepobjedivosti na 11 utakmica, dok je Kustošija pošto poto tražila izlaz iz crne serije nakon 3 uzastopna poraza. Kustošiji se agresivan pristup utakmici isplatio. Denis Imeunović izborio se za loptu ispred obrambenog igrača Dugopolja, iznudio kazneni udarac koji u 28. minuti za 1-0 pretvara Tomislav Hanžek, siguran sa bijele točke za svoj treći ovosezonski pogodak. Da je na predah se otišlo sa vodstvom domaćina od 1-0. Da bi veliku priliku propustio Posavec u 57. minuti, nakon nesmotrene reakcije vratara Dugopolja Ivana Banića, ciljao je prema golu, ali izbacio je i uklonio opasnost stoper Dugopolja Ivan Primorac. U 10. minuti odlična kombinacija Dugopolja, centaršu Tomaševića, stigao je do Benjamina Ždinjaka, ali njegov udarac završava na gredi. Do 86. minute nije bilo većih prigoda, a onda je zamjena Vlatko Stojanovski uspio otet loptu ispred pantalona, vratiti povratnu za Mihajla Klepača, koji sjajno prima loptu jednom nogom, a drugom iz voleja pogađa za 1-1 i napetu završnicu u Kustošiji. Slavlje Dugopolja nije dugo trajalo. Kustošija je iskoristila jedan kontranapad. Šimunić je u 87. minuti zavrnuo loptu na peterac. Banić je prvi puta dobro reagirao. Lopta dolazi do Filipa Solda koji nije imao težak zadatak, ali dobro reagira i sa Johnom tjera loptu za pobjedu Kustošije od 2-1. Kustošija je sa osvojena 3 boda smanjila deficit za Novigradom i hrvatskim dragovoljcem, dok će Dugopolje za 4 dana odigrati za ostalu utakmicu 16. kola druge HNL protiv druge momčadi Hajduka. Mislim da je utakmica bila zanimljiva, puna tempa, puna dobrih ozbiljnih situacija u kojima smo mi ipak bili ti koji smo imali više. Mislim da smo u početku već mogli iz jedne dvije situacije poentirati. Nagradilo nas je na kraju ono što izvlačim cijelu ovu polusezonu. Karakternost ovih momaka je zaista evo danas i prezentirana i na najočitiji mogući način. Ono što nismo uspjeli, a to nakon iznenađenog gola za 1-1, nismo se uspjeli koncentrirati i privesti utakmicu mirno kraju. Dopustili smo Kustošiji da nas kao domaćin iskontrira i zabije drugi gol iz kontra i polukontra i na kraju možemo, stvari mogu im samo čestitati. Evo nas nazad. Davno je bilo to kad je bio u emisiji Sport nedjeljom, u međuvremenu je jako narastao i rekao je da će doći u emisiju kad bude manje nogometa, jer on voli nogometa, ali brate, kaže, pretjerujete, daj malo boksa.
Dame i gospodo, vi znate da sport nedjeljom iznimno prati boks svih uzrasta, ono doslovno što se kaže. Njega smo pratili kroz njegovu onu amatersku pa prema profesionalnoj karijeri. A i sad vjerujemo da ćemo punim plućima nastaviti dalje jer će njegova karijera biti sigurni smo uvijek ovječena. Prije svega kvalitetnim nastupima, mečevima i pobjedama. Kad će doći do onoga svoga cilja Olimpa, to će nam on sam kazati, dame i gospodo, Filip Hrgović! Dobro došao, prijatelji! Zeta raspoloženi, hvala vam na tome, hvala vam na energiji koju dajete u emisiji. Filipe, hvala ti lijepo na dolasku. Hvala tebi na pozivu. Konačno smo se našli, a? Iako je prošlo malo previše, ali dobro, ajde, oprošteno ti je. Da, no, pošteno, ali pratili smo te. I daj mi reci, još malo si u Zagrebu, jel? Točno, još 2 tjedna sam u Zagrebu. Idem na pripreme bazične. Odraditi, onda sam opet 10 dana u Zagrebu i onda idem u Njemačku na sparinge i 27.1. ponovo boksom. Znaš li protivnika? Pa, pregovora se s jednim Francuzom koji je dosta visoko rangiran. Nije još 100% potvrđeno, ali mislim da će biti taj Francuz. Tako da, sparirao sam s njim prije. Poznat mi je jako i čvrst je dečko, bit će teška borba, teža sigurno nego ove prve dvije, ali veselim se. To sad ono ide, je li u profesionalnom boksu prvi meč pa drugi meč, sve malo gradacija jača. Moram te to pitati, profesionalna karijera. Ušao si u furiozno 2 nastupa, 2 meča, 2 meča, 2 pobjede. Ono što me intrigira, je ti se šta promijenilo u životu, osim što je doslovno jedna armada ljudi oko tebe, ono, od nutricionista, fizioterapeuta, trenera, psihologa, vozača i tako dalje, što je naravno vrlo važno za jednu profesionalnu boksačku karijeru? Pa gle, puno se promijenilo, u biti ništa se nije promijenilo. Ja bih to tak rekao. Jer na kraju krajeva, u suštini, moj život je i dalje isti. Ja i dalje se bavim istim sportom. Ja i dalje živim ko Spartanac, treniram ko lud. Moram biti fizički spreman, moram biti jak u glavi, vjerovati u sebe i na kraju krajeva moram pobjeđivati. To je bilo u amaterskom boksu, to je sad u profesionalnom. Ali ti neki detalji u organizaciji tog svega su se promijenili. A više su razine, mora biti više. Je, puno više. Puno mora više razina. Imamo puno pitanja za našeg Filipa Hrgovića, našeg prvaka. Vjerujemo jednog dana i olimpijskog pobjednika, svjetskog pobjednika i profesionalnog. Sve mu najbolje želimo jer on je, ajde možemo to tako kazati, neću reći naše dijete jer malo je smiješno, ja manji od njega, on je dijete, ali recimo da ga gledamo kao sportskog idola naših mladih sportaša. Vraćamo se u studio nakon 2 minute promidžbenih poruka. Imamo puno pitanja za Filipa Hrgovića. U ugodnom rustikalnom ambijentu na 2 etaže s terasom u Korčulanskoj 1 u Zagrebu smjestio se vaš omiljeni restoran Gladne oči. Na novoj lokaciji osjetit ćete prepoznatljive mirise pravog roštilja na drveni ugljen iz vlastite proizvodnje. Uz ponudu hladnih i toplih predjela nudimo čobana ste brojna jela s roštilja s velikim izborom priloga i salata. Zastupljen je i naš Jadran s ribom, s posebnim naglaskom na odrezak od tune s roštilja. Sve te specijalitete oplemenit će veliki izbor vina iz svih regija, uz iznimno povoljnu cijenu i na čaše. Restoran Gladne oči, Korčulanska 1 u Zagrebu organizira poslovne ručkove, večere i ostale razne prigode. Hvala vam na povjerenju i posjetite nas. U ordinaciji fizikalne terapije Medeor na adresi Koturaška cesta 71 u Zagrebu stručni tim fizioterapeuta i osteopata primjenjuje najsuvremenije metode prevencije i liječenja sustava za pokretanje, bolnih sindroma kralježnice, sportskih ozljeda, ortopedskih, reumatoloških i neuroloških oboljenja. Na području grada Zagreba pruža usluge zdravstvene njege, fizikalne terapije, medicinske skrbi i pomoći u kući bolesnika.
Zamisli novu godinu u kojoj imaš novi automobil i ne moraš potrošiti niti jednu kunu na hranu niti benzin. Sviđa ti se? KTC daruje te! 25 je godina sa vama. Biraj mudro, slavi s nama svakog dana. Mudro biraj i profitiraj. Sudjeluj u nagradnoj igri koja ti može promijeniti život. KTC daruje te! Restoran Marino Zvono je jedinstveno mjesto za odmor od svakodnevice, poslovni ili obiteljski ručak, proslave ili druženja, s raznovrsnom ponudom jela i vina, ugodnom ozračju i domaćinskom, gostoljubivom atmosferom. Marino Zvono, to je restoran s dušom. Novootvoreni hostel Zagreb u jugozapadnom dijelu grada nudi vrhunski smještaj za najbolju cijenu. Pogodan za sportske grupe, Hostel Zagreb ima sve što vam treba. Potpuno nove sobe s privatnom kuponicom i besplatnim internetom. U sklopu je i bar, a ugodno osoblje pružit će vam najbolju uslugu. Odaberite s razlogom. Vaš Hostel Zagreb. Koji je učinak vitamina B5 na primjeru jedne zanimljive zajednice? Ostanite alfa mužjaci, svježa doza vitamina, CD Vita. Smith Commerce, centar za prodaju građevinskog materijala, alata, sanitarija, vodovoda, keramike, grijanja, elektromaterijala, boja i lakova. Krojimo po mjeri podsinčane rešetke i gazišta, a osigurana je i dostava. Potražite nas u prodajnim centrima na Velesajmu, Stupniku i Petrinji. Sve za gradnju i opremanje, vaš Smith Commerce. Filip Hrgović, naš bokstački prvak, s nama je u studiju. Filipe, malo smo u ovome off-rekordu progovorili o teškoći življenja u Hrvatskoj. Kad kažemo, ne mislimo kukat niti cvilit, nego jednostavno za svaki dio neba, dio sunca ili dio materijalnog dobra mora se čovjek dobro krvavih koljena namučiti da odradi. Ti to najbolje znaš. Da ne idemo sad, jer ovo nije emisija gdje bi mi sad, odnosno dio emisije gdje bi mi sad govorili kako smo mi tebe pratili, kako si ti krenuo iz Dubrave i kako si ti ostao isti. Je li ti želja održati ono obećanje što si rekao na predstavljanju svoje profi ekipe uoči te profesionalne avanture? Ja želim biti dalje i hoću i trudit ću se svim silama da ostanem čovjek iz Hrvatske, da svi znaju od kud sam ja, da svi ljudi znaju da sam iz Zagreba, da sam u Dubravi, u Sesvetama, da znaju gdje su moji korijeni. Pa normalno. Moja ulazna pjesma je sve rekla. Gdje kameni? Gdje kameni, da, to. Jer kako kaže, gdje god date život nosi... Uvijek moraš znati tko si. Tako je. To mi je želja, da te kockice naše poznate obiđu cijeli svijet. Tako je dizajniran moj dres i za svaki meč će biti tako dizajniran i moj pogrtač. I jednostavno... Moraju ljudi znati od kuda. Želim mladima i želim jednostavno napraviti nešto veliko i zapravo pokazati ljudima u Hrvatskoj da se sve može. Predamnom je jedna jako, jako teška misija. Ja želim pokoriti svijet u teškoj kategoriji u boksu, što svi znaju šta to znači. I ja vjerujem u sebi da ću to... Može teka! Ni malo ne sumnjam da ja to mogu i da ću ja to ostvariti. Jednostavno želim učiniti hrvatske ljude ponosnima koji su već, naš narod je već dovoljno napaćen. Želiš li, ne želiš se sigurno odreći jednog dana i pokušaja osvajanja najsjajnijeg odličja na olimpijskim igrama? Točno, da. To je moj neostvareni san. Osvojio sam broncu. Zbog niza nekih okolnosti na koje nisam mogao utjecati i nisam uspio taj put, ali evo, pošto su profesionalcima od posljednjih olimpijskih igara dozvoljen nastup, tako da su to bili vođeni oko toga posebni pregovori s mojim promotorom, da mi, ako normalno bude prilike, dozvoli nastup na olimpijskim igrama i
htio bi ostvariti svoj taj neostvareni san i normalno učiniti Hrvatsku ponosnom, jer olimpijsko zlato je ipak za mene najveće sportsko postignuće. Daj mi reci, koliko ti je važan novac u životu? Pa, novac. Nije mi novac važan u smislu da ja volim živjeti nekim luksuznim životom, da meni trebaju neki skupi automobili ili ne znam, neki raskoš, ali mi je bitno naplatiti taj svoj trud. I ja mislim da sam se previše u životu namučio i mučit ću se još dugo godina i bitno mi je da naplatim taj svoj trud i da sebi i svojoj obitelji osiguram neku egzistenciju. Često si završavao svoje mečeve nokautom, ove dvije su sjajno odrađene u profi. Je li tebe neko ikad tako doveo u situaciju da se osjećaš malo onako uzrmano? To ti nisam nikad pitao ovako, evo, hvala mi na pamet. U meču misliš? Da, u meču, da. U životu sam uzrman. Malo, malo. Rodio sam se uzruman. Da nisam uzruman, trenirao bi košarku ili nogomet. Da, dobro, recimo, je li stvarno do to blackout se dogodi kad te fino pogodi neko, a? Pa je. Mislim, ja sam navikao primat udarce i meni to vjerojatno nije kak bi bilo tebi. Ili, šta ili se nekom... čini? Ovako moja glava velika, ova vlaška glava, je ona na staklenu bradu ili je ovako idealna za pogodinu? Izgledaš čvrst, evo ti izdržao si 500 emisija u Hrvatskoj. Čvrst se nisi zabacit. Dobar. Ali kad kažeš ovo, navikao sam, to znači postaješ čovjek ovisnik. Mi smo ovisni o tome, napravimo dobru emisiju. Ti si ovisnik o dobrom meču, u tom meču dobivaš udarce. A šta kad nema udaraca? Pa iskreno, fali mi da, to je ono čudno, ali istinito, ali ja kad ne odspariram, bar lagano, ono, mjesec dana, fali mi sparing i fali mi udarci, što je ono, eto, čudno, ali istinito. E, sad zamolit ću Režu da mi pusti jedan minutu i pol razgovor koji smo imali u ovoj emisiji, a ti ćeš ga... Došli smo na to, a? A to hrvatsku javnost zanima. Ne znam, vidit ćemo. Ajmo Režu da vidimo film čeka. Vidi, da ti kažem za Filipa. Taj momak ima potencijala da bude jedan od najboljih boksača uz Matu Parlova i jedan od najboljih boksača u svijetu. To je momak koji je tukao 3 Kubanca nokautom, što ni jedan u povijesti se boksač ne može pohvaliti. Niti bivšeg Sovjetskog saveza, niti u Sjedinjenih Američkih Država, niti niko. Znači, on ima strašan potencijal. Ja mu želim puno sreće. Pa to se već duže vrijeme to dobro skrivao. I onda kad sam ja to sve ispregovarao, sve odradio, on je odlučio da će ići sam. Ja mu želim puno sreće. Međutim, kako je to u biznisu normalno, danas i trebalo biti normalno, on ima neka obaveze prema meni. Koje će izvršiti ili ćemo vjerovatno morati išao. A dalje od toga ne mogu zato što to može biti poslije korišteno. Ne, naravno. Ali želim svako dobro dečku i da uspije. I na kraju to je 11 godina mojega ulaganja i rada. Dobro, ali... Ne bi htio da to propadne. Zašto nije bilo mjesta u tom timu za tebe? Da li si ti htio biti prvi, ne biti u društvu ove nove promotorske kuće njegove? Slušaj, nema tu mjesta ili ne mjesta za mene. To je moj tim. To je, Sauerland je moj prijatelj. Ja sam to sve ispregovarao već. Nema tu moj ili tvoj ili njegov tim. To je moj tim. Tim mog boksača i mene. Međutim, ako je to boksač odlučio da on to ne želi, to je njegovo pravo. A što ne želi kad je do sada bilo uspješno? Šta pa, možeš biti iskreniji malo sa svog rakursa? Prijatelju, kad dođe velika lova i kad dođe velika slava, onda tu dođu sasvim drugčije razmišljenja do situacije kad dečki dođu ovakvi kovi klinci kod mene, kad sam ja i sve, i otac, i majka, i brat, i tata, i sve živo, i trener. Onog trenutka kad to prođe, kad za nakon 10-15 godina sve to prođe, kad dođu novci, kad dođu savjetnika, milion sa strane, onda to bude drugačije. Onda dođe, izbije iz vas onaj... Ono što vi imate u svojoj genetici, što imate u svojem odgoju, ono što vi imate, što vam ja nisam mogu dati, niti za što vas ja ne mogu pripremiti. Jer sam vam ja, svima sam najbolji dok me trebaju. Ne na mene, što ću ja? Filipa, pokažite. Filipe, komentar. Ovo sam morao te pitati. Dakle, ti si moj prijatelj. Znam te kao petak i subotu sa Leom. Ja sam se iznenadio kada je bila ta tvoja promocija u Zagrebu. Znači, nisam znao za taj detalj.
možda i moj propust, ali evo, baš bih volio znati možda i šira hrvatska javnost koja te je znala i tebe i njega kao ono, otac i sin kad govorimo o boksu, evo? Da. Pa evo, ja sam o toj temi nisam puno volio pričat. Ja sam se s Leom rastao odmah poslije olimpijade, ali sam to zataškavao. Mislim, većina je to ljudi znala. Evo, do tebe nije došla ta informacija, ali u javnosti nisam htio puno o tom pričati. Tako da, ne bi ni sad htio puno pričati, ali želim reći neke stvari. To uopće nije točno, ovo što ja sad čujem. Ja nisam ovu izjavu vidio, sad vidim prvi put. Kad dođe velika slava, kad dođu veliki novci, to se ne tiče mene. Meni je velika slava došla davno. Ja sam postao svjetski juniorski prvak sa 17 godina i od tad idem putem. Bio sam evropski prvak, uzeo sam olimpijsku medalju, osvojio sam VSB par puta. Bilo je tu i novaca kroz tu svjetsku boksačku ligu. Ja sam sve svoje obveze uvijek podmiravao. Što sa te financijske strane prema Leo i podmiriću sve što treba. Jednostavno, ja s tim čovjekom sa te ljudske strane nisam mogao više funkcionirati. Taj odnos nije funkcionirao unazad par godina. Ja sam unazad par godina trenirao pod velikim utegom i što se vidjelo na mom nastupu na olimpijskim igrama, da jednostavno nisam bio dobro pripremljen, nisam bio dobar u glavi, što je rezultat tog lošeg odnosa. I ja jednostavno ne bih htio da ta slika izađe u javnost, što možda i neki misle, da sam ja kad su došle neki novci, kad sam ja sad postao profesionalac, na kraju krajeva ni nisu došli neki veliki novci, jer ja ću velike novce zaraditi tek kad budem svjetski prvak. I ne bih htio da ta slika bude da sam se ja rastao s njim zato što ne želim plaćati taj postotak ili što ne želim više njega plaćati. Ja sam njega plaćao od svake svoje stipendije, od svakog svog honorara, od svake kune koju sam zaradio u posljednjih 10 godina, ja sam tog čovjeka, sve obveze sam podmirio. Tako da to nema veze s tim i on to jako dobro zna. Ali na kraju krajeva, evo, to mi je na srcu, htio sam to reći, ali ja se na kraju krajeva ne želim nikom ni opravdavati. To je između mene i njega. Ja znam kako stvari su stajale posljednjih 10 godina kad sam tamo bio, on zna. I ja to želim riješiti s njim. Normalno da će uvijek se javno zanima šta se tu događa, ali ja se ne želim nikom opravdavati. Moj obraz čist, ja mirno spavam i meni je to najbitnije. Možemo samo biti do kraja, jer nakon ovoga kad cijela Hrvatska više zna, vjerujem da će se to zapakirati na mjesto povijesne činjenice odnosa oca i sina, recimo sportskoga u jednom trenutku, pa nije to ni prvi put. Sandra Perković je imala sa svojim trenerom razilaženje i tako dalje. Bitno je da se raziđu ljudi na gospodski, ljudski, muški način, bez prevelikih riječi. Sport nedjeljom je poštena emisija prema i Leu, prema Hrgovi, prema svim, neka se kaže. I ja sam imao želju da ti kažeš svoju istinu. Dojam, došao si do jedne razine kad si osjetio da trebaš napraviti promjenu. Je li tako? Pa gle, možda nije ni nužno to povezano sa nekim mojim tehničkim napretkom ili sportskim napretkom. Kažem, meni, ja sam jednostavno izgubio povjerenje s te ljudske strane, jer ne može vojnik ići u bitku ako ne vjeruje svom generalu. Jel tako? I to je meni bio jedan veliki uteg i ja sam morao napraviti taj potez. I to nema veze sa financijskom stranom. Ja sad novi tim plaćam isto toliko koliko sam plaćao njega. Znači, ja tu nisam ništa uštedio. Jednostavno, ja s tim čovjekom nisam mogao funkcionirati. I to je to. Ja, to što kažeš, ja sam htio da se raziđemo na gospodski način. I nažalost, nismo se baš razišli na lijep način. Ali nikad nije kasno da se stvari... Ali nadam se da će se to izgladiti. Ne želim o tom čovjeku ništa loše reći sa sportske strane. On je mene naučio sve što znam u boksu. I
sad priče da li bi ja bio to što jesam da njega nije bilo ili da li bi on ikad napravio boksača kakav sam ja da nije bilo mog talenta, sad možemo pričati do sutra. Što je važnije, što je prije, koka ili jaje, to je da, tako. Ali jednostavno, eto, to je moje mišljenje i mislim da s ljudske strane nisam napravio ni jedan pogrešan potez prema tom čovjeku i kažem, je moj obraz čist, ja mirno spavam. Odlično. Može jedan veliki pljesak za Filipa Hrgovića? Da nešto ne propustimo. Najavio si svoj boksački meč sljedeći, treći po redu, negdje u sjeću, je li tako? Sjeću ili veljače? Što si rekao? 27.1. Znači, sjećanj, to ćemo sigurno, ne da ćemo pratiti, nego ćemo biti uz tebe. A onda negdje tamo sredinom ili svibnju, je li namjeravaš nas malo počastiti ovdje sa svojim nastupom? Pa to je plan mog promotora. Spominje se Arena, Poljud, Maksimir, jer pazi, to budi siguran, što god napraviš, bit će puno. Misliš? 100%. To mi je drago da misliš to i to mi još sad veći vjetar u leđa. Gle, do šestog mjeseca, znači u prvoj polovici sljedeće godine je plan odraditi još 4 borbe. I ta zadnja borba koja će biti negdje krajem svibnja, planira se odraditi u Hrvatskoj. U Zagrebu, tako da, ali treba prvo pobijediti ove tri borbe, nećemo ništa planirati unaprijed, step by step, borbu po borbu. A ako Bog da, moja velika želja normalno i bi bila da boksam pred zagrebačkom i hrvatskom publikom i nadam se da će biti. A do tada, publiko, dat ćemo maksimalnu podršku Filipu Hrgoviću u njegovim profi nastupima do ovog momenta. Ćemo mu pokazati ili u Zagrebu, ili u Areni, ili u Maksimu, ili u Poljudu, koliko u stvari Hrvatska voli hrvatske sportaše i posebno one koje su ekstra uspješne, kao što je Kuzmić. Sam sekundu još, to je kraj. A di tako brzo. Sam bi htio još evo, tebi čestitat. Bliži se 500. izdanje tvoje emisije. Htio bi ti čestitati tvom timu na tako uspješnoj i dugoj tradiciji, svaka čast u hrvatskim uvjetima opstat tako dugo, stvarno evo, kapa do poda i želim ti puno sreće u budućnosti i stvarno evo, hvala ti. Imaš moj respekt. Hvala ti prijatelju, Šaka Zulu, Filip Hrgović. Ostavio sekundu s nama, a mi idemo u Križevaca. Vlado Turkovića čeka sa zanimljivom karate pričom jednog najjačih turnira u ovoj regiji. Poštovani gledatelji, evo nas slikom u Križevcima, gdje se upravo sada održava križevački karate turnir. Tradicionalno pod pokroviteljstvom tvrtke KTC i ove godine okupili su jako puno sudionika, boraca, od kojih su neki po prvi puta ovdje, a neki već imaju bogato međunarodno iskustvo. Kako su se pripremali, što očekuju turnira, čućemo prvo od direktorice, a onda imamo i neke od sugovornika. Pa evo, prije svega htjeli smo postići to da se što više broj nacija skupi. U 2 sata je početak Kupa nacija. Došli su nam reprezentacija Srbije, Slovačke i naša prva ekipa muške i ženske ekipe. Imamo preko 400 prijava na turniru, što dokazuje još jednu kvalitetu ovog turnira. Je, uvijek je lijepo biti na domaćem terenu, nekako prisjetiti se onih mlađih dana, kad smo još nismo ni znali šta radimo zapravo. I lijepo je vidjeti da ima ovoliko mladih ljudi i djece koji se igraju još na terenu. U 2 sata počinju Kup nacija gdje će biti naši dečki koji su bili ove godine treći na europskom prvenstvu. Reprezentacija Srbije isto koji imaju zavidne rezultate u seniorskoj konkurenciji i slovačka reprezentacija. Da, sada je neka pripremna faza. U 12. mjesecu mlađa uzraste čeka državno prvenstvo, a za nas starije tek kasnije nakon nove godine. Pripremne faze za Olimpijske igre 2018. Dečki se nalaze svaki vikend na pripremama sa izbornikom gospodinom Garibovićem. Tako i mi djevojke isto pripremamo se za 2018. godinu.
Pa uglavnom je usklađen tim, ali sve više novih generacija dolazi, prelazi u seniore i koji su voljni trenirati, voljni pokazati sve od sebe. Da, evo, dečkama će biti ovo jedan, ujedno jedan kontrolni turnir koji će se dokazati koliko su u formi i želim im svu sreću. Ovdje sigurno nisi prvi puta, ovdje si domaća u Križevcima. Da. Kako ti je ovdje, jel ti lijepo u Križevcima? Da, super mi. Reci mi zašto baš karate? Pa zato kaj mi se sviđalo i onda sam odlučila trenirati. Ko ti je trener i koliko često trenirate? Trener mi je Mario Ban. Treniramo 4 puta. Dobro. Na tjedan. Bili smo, zadnji turnir nam je bilo u Ivacu, bilo nas je tamo dosta i osvojila sam 3. mjesto. Evo ga, poštovani gledatelji, bilo je to sve za ovo javljanje iz Križevaca. Kao što vidite, iza mene natjecanje još uvijek traje, tako da ćemo pobjednike, one medaljaše, saznati nešto kasnije. Mi se sada vraćamo u studio, a njima želimo da natjecanje prođe u najboljem mogućem redu. Portal sportnedjeljom.hr. Saznajte na vrijeme sve uz vaš sportski džoker. sportnedjeljom.hr. Svakako je u tjednu iza nas bilo i zanimljiviji susreta koje smo mogli pratiti u programu Sporta nedjeljom. Ali kada znate da pod istim svodom su se našla dva zanimljiva, intrigantna trenerska lica, svaki naravno iz svog razloga, Ante Nazor i Vladimir Krstić, onda pogađate što je pjesnik htio reći. Nazor, novo lice na klupi Cibosa nakon odlaska Subotića, a Krstić pomoćnik izbornika košarkaške reprezentacije Ivice Skelina koju za tjedan dana očekuje prva kvalifikacijska utakmica za Europsko prvenstvo. U Zagrebu, podsjećamo, dočekujemo Italiju. No idemo prvo 2-3 riječi o odigranoj utakmici. Košarkaši Cibone došli su do svoje 4. pobjede u HT Premijernoj ligi. U debiju Ante Nazora na klupi Zagrebčana, Vukovi su pobijedili vrijednosnice Osijek rezultatom 86-61. Ključom se pokazala 3. četvrtina u kojoj su domaćini zaigrali izvrsnu obranu i dozvolili Krstićevoj momčadi samo 6 koševa, čime su doslovno prelomili susret. U posljednjih 10 minuta priliku su dobili igrači koji su manje participirali u dosadašnjem tijeku sezone za Cibose, pa su Osjećani uspjeli ublažiti poraz. Pa osjeti se grč, osjeti se na dubioza u kojoj je ekipa upala nakon ova 4 nenadana poraza. Jeli, sigurno da je taj psihološki aspekt bio na snazi, jeli, da se izađe iz tog grča, da momčad prodiše, da se momčad razleti terenom, da da tu potrebnu energiju i to smo pokazali u 3. kvoteru. Jednostavno moramo biti angažirani, borbeni, fokusirani da te periode kvalitetne igre prenesemo na cijelu utakmicu. Što ima novo u Osijeku? Pa ništa, Osijeku je lijep grad, NK Osijek je dobro igra, mi pokušavamo biti na tom nekom njihovom tragu, ima sporta, dobro, Osijek, miran grad. Što kažu vrijednosnice Osijek? Dakle, kad govorimo o klubu košarkaškome, kakva je perspektiva, šta je želja, kakve su ambicije? Pa nama je, mi smo ove godine napravili neki zaokret, ne ganjamo neki rezultat u Hrvatskoj ligi, jer smo shvatili da bio 7., 6., 5. Ne donosite ništa ako ne napraviš neku priču svoju, da imaš neke mlađe igrače, pokupiš pa do njih pokušaš razvijati, čak i možda to je privatni klub, pa da nešto i prodaš, da nešto zaradiš. Na tom smo tragu i to ćemo pokušavati dalje raditi, dovoljiti mlade igrače, ne ganjate rezultat, naravno ićemo pobeđivati u utakmicama, ali neće to biti prvenstveni cilj. Imala pjesma, je li šta je meni ovo trebalo ili imam petlje, imam snage, želim napraviti posao. Doći u Cibonu u ovim turbulentima nekada bi bilo fenomenalno, ali sad je onako jedno veliko breme, opterećenje. Koji je poriv bio? Znam, ne bojiš se posla. Ma ja ne bojim se izazova, ne bojim se rada. Vodio sam velike klubove koji su bili u težim situacijama. Ima li tu materijala? Ima tu detalje, ima tu materijala, ali kažem, evo, ponosan sam šta vodim dečke. Što vodim ove dečke, jer ovi stariji igrači znani kao majstore i oni sigurno nisu zaboravili igra košarku i sigurno su im godinama ne trebaju prestati biti majstori. Zato sam ja tu da im pomognem. Veliki je prostor za napredak, to je najbitnije. Mislim da nije ključ sad dovesti određene igrače, neke potjerati, neke dovesti, stalno mijenjati roster, ni to nije dobro. Mislim da mi gro trebamo ostaviti. Ovo su kvalitetni igrači. I ono što ste kazali, zasukati rukave i raditi, jer ko unaprijedi svoju igru, taj će ući u jednu sigurnu zonu.
a ja se nadam da će to biti Cibone. Moram te pitati, u stožeru se reprezentacije, vrlo brzo kreće druženje sa Talijanima. Pa za mene je novo iskustvo, bio sam igrač reprezentaciji i dobio sam poziv, prihvatio sam i nadam se da će pokušati i pomoći. I nova reprezentacija, mlada, čeka nas teške kvalifikacije, neće biti sigurno lako, igramo protiv jakih reprezentacija i baš me zanima kako će to sve ispasti. Pratit ćemo. Hvala. Portal sportnedjeljom.hr. Saznajte na vrijeme sve uz vaš sportski džoker. sportnedjeljom.hr. Malo rukometa. Šateru bolji od Dubrave u trećem kolu EHF-a. Od EHF-a se oprostila Podravka Vegeta. Našičani sa -3 na uzvrat kod kuće u sklopu EHF natjecanja treće kola. Što se tiče košarke, vidjeli ste naravno eto te rošade, kažemo to tako, na klupama, odnosno intrigantne likove koji su treneri, a imaju veze sa našom sljedećom temom, a to je hrvatska košarkaška reprezentacija. Kad govorimo o našoj najjačoj vrsti, o našem savezu, onda je najbolje da zovemo ili Joku Vrankovića ili Stojka Vrankovića, a ovaj put je Joke Josip Vranković, glavni tajnik košarkaškog saveza, naš gost. Joke, hvala ti lijepo na dolasku. Može jedan pljesak. Zaslužio jedan veliki poklon za kraj. Kakav smo vam poklon pripremili za kraj, da samo znate, ali morate biti tihi. Ovo što Tina drži u rukama su ulaznice za kvalifikacijsku utakmicu za svjetsko prvenstvo. Hrvatska muška košarkaška reprezentacija u Zagrebu igra protiv Italije. Pa, kažem to, tako je. Moramo reći, 0-1 predbroj za Zagreb, 6-6-8-1-6-6-8, 6-6-8-1-6-6-6. Broj su telefona u režiji. Ostavite svoje podatke 5 puta po 2 ulaznice. Hrvatska, Italija, na jednom mjestu pravi košarkaški majstori. I okej, ajde onda ćemo, kad smo već sad spomenuli, vrlo brzo vraćamo opet mušku košarku reprezentativnu, ali po domaće svodove. Pozdrav tebi, pozdrav svim gledateljima. Pa dobro, na neki način, malo neki novi sistem natjecanja, intrigantan. Nema nekog posebnog pravila jer praktički se kreće prvi put, nova formula i uistinu po meni one reprezentacije koje se bolje snađu, adaptiraju u ovim pravilima igre koji su dosta zahtjevni, kompleksni, će profitirati. Kaže režija da telefoni zvone, ali vi ostavite samo svoje podatke u režiji. Nema potrebe, da imamo puno pitanja, neću imati vremena za vaše pozive. Ali morao bi malo o ženskoj reprezentaciji. Ne mogu, one prošli tjedan su bile tu asistentice od Anđe Jelavić i nastup naše reprezentacije upravo protiv Italije vratio je nadu da djevojke bi možda mogle na veliko natjecanje. Vidjeli smo se na prvoj kvalifikaciji u utakmici protiv Švedske, pa može režija malo, neka budu kadrovi, da kažemo te 2-3 riječi o ženskoj košarci. Dobro ju je imati. Tako najkraljima. Da. U svakom slučaju. Nekako smo krenuli sa krajem, sa Hrvatska i Italija. U stvari je trebalo početi tjedan ženske košarke, u biti je otvorio ove Windowse. Isto tako, savez, kad smo radili određen presjek nakon nekakvu godinu i po dvije dana, došli smo do zaključka da bi trebalo napraviti određenu javnu tribinu da se jednostavno predstavi šta je zatečeno, šta se napravilo, i šta se smjera napraviti u iduće dvije godine. Tako da jednostavno nekako dobije se šira slika, puno niz informacija i stvari koje se napravile nekako prolaze ispod radara, jer ljudi gledaju samo svjetla reflektora što se dešavaju u datom momentu i onda neke šire akcije, neke širi potezi koje smo radili jednostavno ne uzimaju toliko prostora u medijima koji bi po meni trebali biti na određen način bolje prezentirani. Ali Joke, zato je Sport Nedjeljom tu. Da. Zna Joke zašto mi govorimo. Sport Nedjeljom je vaš glasnik, ne vaš sportaša, glasnik i kontakt i spona prema hrvatskoj javnosti koja sigurno sad nestrpljeno očekuje. Ovo što si ti rekao, to je prvo u prvom tjednu, danu ovog tjedna kreće presica muške košarkaške reprezentacije. Utorak ste namjeravali napraviti taj jedan panel, ili tako? To je to. Tako je. Jednostavno da predstavimo šta smo zatekli na određen način, kako su se određene stvari rješavale, koji su projekti napravljeni, koji su projekti
u planu, kako kažem, vezano i za mušku košarku, isto tako određene stvari koje će biti prezentirane i za žensku košarku. Moram pitati, u jednom trenutku kad je Dino Rađa govorio na jednom od zadnjih presica da Savez ne bude servis prodaje kave i manistre, kako se ono kaže, pa mislim da ne želim tebe uvaljivati u vruće keste, nego hoću kazati što je to na čemu ste odredili se kao nekakav kurikulum hrvatske košarke u sljedećem periodu. Jeste odlučili presjeći ili sa ovim nastupom na Eurosmotri? Dobro, Dino ima svoj usebujan način izražen, tako da autor neću ulaziti. To mu smije ništa zamjeriti. Pa dobro, to je njegov stil. Šta u biti šta smo htjeli naglasiti, šta želimo naglasiti? Jednostavno da je sistem, mi praktički smo morali izaći iz jednog sistema kad govorim o HT Premier Ligi koja je morala doživjeti svoj puni oblik. E sad ona dugih njih godina nije postojala, ali je praktički u svojoj prvoj godini polučila niz efekata. I ona je kao takva zamišljena bila da bude glavni pokretač projekta Saveza, da u datom momentu na sebe povuče određene pažnju javnosti, što je na kraju rezultiralo i ove godine sa trogodišnjim sponzorstvom za ligu, što u datom momentu jednostavno morali smo stvarati novu prvu hrvatsku ligu, pa sada od prvog mjeseca kreće i kadetska jedinstvena liga, što toga do sada nije bilo. To je konkretno recimo niz. Napravili smo završnice mlađih dobnih kategorija sve na jednom mjestu, što je izuzetno bilo posjećeno prošle godine u Slavonskom Brodu. Isto tako promijenili smo format kupa. To je sve što se priča. Pa se malo o tome govori. Da, napravili smo financiranje mini basketa koji u završnice sasvim 100% iznosu Savez financirao aplicirajući sa FIBOM. I ono što je recimo ukratko, sad brzo pričam, ali ukratko kad pričamo o ženskoj košarci, isto tako želimo pomoć da se recimo i ova pa iduća sezona jednostavno klubovima doživi određena financijska rasterećenja i za kraj recimo Hrvatska do sad nije imala ugovor sa izbornikom ili izbornicom ženske reprezentacije, a naš cilj je da recimo sa Anđom potpišemo ugovor na tako da jednostavno i na takav način stavimo značaj i da jednostavno hrvatska ženska košarka isto dobije kvalitetan tretman unutar hrvatskog košarka. Ali si se verzirao, vidim, lijepo ti to ide, poslao si pravi operativac. Bojali smo se, moram priznati, evo, barem po ovom verbalnom dijelu, da će teško biti nadomjestiti legendarnog glavnog tajnika Željka Drakšića, ali evo, ok, na pravom putu da vjerujemo da sve ovo što neka bude 50% realizirano, već smo sad zadovoljni i zato je, kao što sam rekao, ok, sport nedjeljom važan, da se kaže, da se naglasi, da se apostrofira što se radi dobro u Košarkaškom savezu. Molim te, kako imate poglede ovako javno prema regionalnoj ABA ligi, koliko se ona u stvari pokazala važnom za hrvatsku košarku? Pa dobro, mislim, niz prisutni smo i svjedoci smo. Na kraju kraja Savez je i duboko involviran u sve te stvari. Mi jednostavno o tome se na dnevnoj bazi razgovara i traže se određena najbolja rješenja. Nikako ne ide, govorim globalno, košarci u Europi, ne ide u prilog razilaženje praktički EKE i FIBE i onda se to sve i reflektira na nižim instancama. I to je jedan problem koji u ovom trenutku muči košarku. Da ne govorim da sad postoje određena pravila za NBA, NCAA, Euroligu, FIBU. To su sve neke stvari koje košarku, koji su problemi koji praktički na njih mi malo možemo utjecati, ali nas i takako tiču. Isto to, mi smo radili određene programe, na toj tribini ćemo i predstavljati određene statistike, kakva je bila proizvodnja od nas onda, kakva je sada. Neke pokazatelje nisam na priori niti protiv jedne situacije, ali da moramo naći određena kvalitetna rješenja. Zašto? Pa iz jednog jedinog prostog razloga. Ovi Windowsi su pokazali. NBA igrači to su ekstra talentirani igrači koji su golim oko lako prepoznatljivi i oni kao takvi prije su naši igrači bili etablirani pa su odlazili kod dokazani u Euroligi. Sada idu ipak više ko mladi talentirani igrači sa izuzetnim talentom. Dešava nam se jedan vakum, a to je da mi premalo proizvodimo praktički igrače koji idu prema Euroligi, odnosno nacionalnoj ligi. I takav fond igrača je potreban u datom momentu, pogotovo sad za ove Windowse, da napuni reprezentativni roster.
Ono, sigurno ćemo se družiti u ovoj sezoni dosta sa hrvatskom košarkom. Da nam vrijeme nekako ne iscuri, Tina, molim te još jedan put pokaži na ulaznice, pet puta po dvije ulaznice. Ostavite, ne morate zvati u samo u režiji, ostavite svoje podatke. Pet puta po dvije ulaznice za utakmicu Hrvatska-Italija. Dakle, u ponedjeljak je pres konferencija. Ivica Skelin će predstaviti akciju kroz ovaj tjedan. Onda ide taj panel, Sport nedjeljom će biti tu. Naravno ćemo izvijesti s tog događaja. Kakvu ćemo reprezentaciju vidjeti u Zagrebu, u domu Dražena Petrovića, ali tako se igra utakmica protiv Italije? Kakve igrače, vidim, Simon najavljuje dolazak, Kruno Simon? Pa, ono što mogu reći, a to je detalj da je praktički i ženska i muška košarka kreće sa novim ciklusom i krećemo sa mladim ljudima. I ono što je nama bio naglasak, mi smo prošle godine povlačili trenere koji su u Hrvatskoj ligi dali određen kvalitet i stavili su pečat svoga rada, pa smo ih provlačili kroz mlađe dobne kategorije. Tako je isto i ove godine smo se odlučili da promoviramo te trenere. Ja bih samo zamolio javnost da jednostavno ima strpljenja i da podršku, jer sami smo svjedoci da ovakvih Windowsa i ovakvih situacija nije bilo prije. Uvijek su se reprezentacije, kad su se sastajale, to je bio skup najboljih igrača. Mi praktički u ovom trenutku igrat ćemo s onim što raspolažemo u Europi, pa čak i neki igrači neće nam biti dostatni. Tako da, jedna kompleksna situacija koja će zahtijevati puno razumijevanja, ali ja sam siguran da nam neće nedostajati htjenja, volje i da jednostavno u nedjelju kad momci izađu da pokažu jednu silnu želju da igraju za najdražu reprezentaciju. To nam fali to hrvatskoj košarci, taj elan, entuzijazam što krasi nogomet, što krasi rukomet. Vjerujemo da ćemo ponovo vidjeti moćnu, jaku, energetski snažnu hrvatsku košarkašku mušku reprezentaciju. Za kraj samo jedna rečenica, kako će završiti ovaj rat, više hoće više da završiti to prepiranje što smo malo prije spominjali. Čelnika. Jako teško. To je nije dobro za košarku, jednostavno razjedinjuje. Ali da u budućnosti treba tome posvetiti pozornost i da je košarka zbog toga strašno pati, to je istina. Ali ubi nas i NBA Liga, moram priznati, sa svojim pravilima. Pa više sa konceptom, kazao sam malo prije. Naši igrači... Diktiranje u Europi, oni nameću malo ipak svoje. Pa, može se to reći, ali i njihov obrazac se promijenio. Kažem, prije su išli naši igrači u NBA kad su bili etablirani, dokazani i sve. Sada praktički ti momci odlaze, a nisu dostigli svoju punu igračku vrijednost i svoj kvalitet, nego to traže kroz razvoj NBA ligi. Je li Dario Šarić u redu? Dario je super momak i ja vjerujem da će i u budućnosti isto tako na svim reprezentativnim akcijama biti super stvarni. Joke, hvala ti lijepo na dolasku. Jedan veliki pljesak. Svjetsko prvenstvo, prva stepenica je Italija. Igramo još sa Nizozemskom i Rumunjskom. Da ne bi bilo zabune, a toliko puno u ovoj maloj glavi dalmatinskoj prisutno. Hvala lijepa, dragi prijatelji na pljesku, hvala i Joki Vrankoviću, a sada ćemo vidjeti što čeka zagrebački sport prije svega kada je 2018. u pitanju, točka na i odjeva. Posljednja sjednica skupštine uoči prosinačke koja će biti i izborna. U Sportskom savezu grada Zagreba protekla je u jedinstvenom tonu. Korekcije su rađene u vidu pomoći onim sportovima, odnosno savezima, za koje se u hodu shvatilo da trebaju pomoć do kraja 2017. godine u organizaciji svojih natjecanja. Skupštinari su tu imali apsolutno sluha za svoje kolege. Skupština je trajala 20 minuta, ja mislim da to sve govori, da je skupština dobro pripremljena, stručna služba radi svoj posao, svi u savezu rade svoj posao i ja nemam šta drugo reći, nego vidjeli ste sami, znači da sve štima i idemo dalje. O mogućem par postotnom smanjenju proračunskog novca za sport u sljedećoj godini, kao da se u SSGZ-u ovoga puta nije htjelo pretjerano raspravljati, ostavljeno je za neku drugu priliku. Nikoli Dragašu krajem sljedećeg mjeseca ističe četverogodišnji mandat. Što sportaši mogu očekivati od te skupštine, a i 2018. Pa sportaši od Sportskog saveza mogu očekivati samo sve dobro, kao što je bilo i do sada. Sportski savez stabilno stoji u svakom pogledu i mogu jedino reći da će biti u 2018. još bolje. Predsjednik je najavio svoju novu kandidaturu, a hoće li imati i protukandidata, ostaje nam vidjeti. S obzirom na poslovično dosadašnju kooperativnost skupštinara iz Saveza u SSGZ-u, ne bi bilo neočekivano da legendarni kuglaš Nikola Dragaš ostane na čelu najjačeg saveza u državi.
Pa ja se nadam da će gospodin Dragaš ostati dalje predsjednik, a moj reizbor je krajem 2018. godine, a ja jedino mogu reći svim poručiti, svim sportašima grada Zagreba, da Sportski savez će mi dalje biti uvijek pri ruci i da mogu očekivati još bolji rad Sportskog saveza u 2018. godini. Za sada ovo kolo kobnu za favorite. Cibali je u Osijek uzela bod, isto kao i Inter na gostovanju na Rujevici kod Rijeke. Jedan od najvažnijih aduta Matija Žakeka, Marko Vešović, odlasku na Maksimir. Dinamo me ne zanima, želim karijeru nastaviti u inozemstvu. Nakon što je austrijski menadžer Eduard Brunner prekoračio zadane i dogovorene rokove te nije zaključio kupovinu većinskog paketa Istre 1961, pulski nogometni prvoligaš okreće se definitivno drugoj ponudi, odnosno švicarsko-francuskoj poslovnoj grupaciji koja je također iskazala interes za kupovinom, a ta bi se transakcija trebala realizirati u idućih par dana. Sam kraj emisije, dvije rečenice za sam kraj, dječaci iz NK Zeta, godište koje su? Ovo je godište 2009. Ja sam inače njihov trener. Još nam nedostaje 2007. Bilo bi ih previše u emisiji i to je to. Dečki su dobri, mislim, rekli su da nisu baš pobjedili prošli put, ali čeka ih utakmica koji će sigurno pobjediti. Vrlo dobri su, uporni su, redoviti na trenizima i to je ono što nam je najvažnije. Da li vam fali dječaka? Jeste gotovi? Jesmo, evo, jesmo. Dosta, kod nas je Sveti Nikola već polako krenuo. Evo, izvolite, dečki, dok Jozo malo pomogne. Tu sam, poštovani gledatelji, za tjedan dana, u isto vrijeme, vjerujemo da je bilo jako dobro, kao što je i svih ovih 495 puta bil, 494. Vidimo se za tjedan dana, ostanite u Sport Nedjeljom, mi dijelimo nagrade. Lijep pozdrav! Ajmo pljesak sada vas uvijek! Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga.